Film ima duboku antiratnu poruku. To je priča o tri ratna komandanta sukobljenih strana tokom rata 90-ih koji su odlučili da uspostave dijalog i razgovor u pomirljivom tonu. To su ljudi koji su dakle u ratu bili na suprotnim stranama, a danas su prijatelji koji pokazuju da je vrijeme rata završeno i da je sad mir i da treba živjeti, sarađivati. I vrlo zanimljiva priča. Imamo znači njih trojicu večeras ovdje u Bijeljini. Sve se održava u saradnji sa Savezom mladih ovdje iz Bijeljine, iz gimnazije Filip Višnjić. Oni također dolaze i oni će nam, kako bi rekla, nekako dati poseban ton tome, zato što mi zapravo njima želimo poslati poruku da nikad ni rad čega više nije vrijedno ratovati. I mi smo pokušali dakle da malo prođemo i kronološki kroz dešavanja, kroz ratna dešavanja i sam početak dakle sukoba i šta postoji kad se rat završi. Mislim da ovdje prevashodno obrati pažnju na ono šta postoji kad se sve skupa završilo. Jednostavno sam vidjeli da se mora skupa živjeti, odnosno zajednički djelovati. Znao sam govorio kroz sport, Marka sam znao kroz neke njegove dužnosti, tako da kad smo se sastali nije mi bilo ništa strano, onako bilo mi drago, sam i vidio i znam kako razmišljaju, da nisu zagađeni sa nekim stvarima, ovam racionalizmom, ne znam šta. Poruka je glavna i moja i svih ostali da se rat više ne ponovi, da naša djeca ne ratuju. I cilj je svega toga, te priče, antiratne. To što se desilo ne može se zaboraviti, ali može se prevazići. Ovaj dokumentarni film je rađen u produkciji OSCA BiH, inače je dio projekta STAR koji realizuje Centar Karuna. Cilj ovog projekta je izgradnja mira i antiratne kulture među mladima, a putem angažmana religijskih vođa i vjeroučitelja.